Dobar dan svima, sve ja srdečno pozdravljam. Pozdravljam i predsjednika Hrvatskog generalskog zbora, generala Pavla Biljavca, koji je danas sa nama. Evo ovdje su i podpredsjednik vlade, ministar hrvatskih branitelja, Tomo Medved, ministar pravosuđa, Ivan Malenica. S obzirom na temu koja je u eteru zadnjih nekoliko dana, to je činjenica da je ministarstvo pravosuđa i uprave 6. kolovoza diplomatskim putem primilo zamolnicu koju je uputilo inicijalno tužilaštvo Bosne i Hercegovine za preuzimanje kaznenog progona zbog sumnje na kršenje međunarodnog prava u okviru vojno-redarstvene operacije Bljesak. Mi smo danas održali sastanak sa ratnim zapovjednicima, hrvatskim generalima, admiralima, časnicima koji su branili i oslobodili Hrvatsku i u Bljesku i u Oluji. Cilj današnjeg sastanka bio je da ih upoznamo sa sadržajem te zamolnice, da dobiju neposredno informaciju od hrvatske vlade, od ministra pravosuđa prije svega, o čemu je riječ, direktno, a ne nekim spekulacijama, informacijama koje kolaju u eteru. Još jednom smo naglasili da ovdje nije riječ ni o kakvim optužnicama, dakle optužnica nema, ona ne postoje. Ovim zahtjevom za ustupanje kaznenog progona privremeno su prekinute sve radnje u vezi ovoga predmeta od strane nadležnih tijela u Bosni i Hercegovini. Dakle, ta činjenica je također vrlo bitna. Riječ je o žrtvama koje su se dogodile za vrijeme operacije Bljesak u Bosanskoj Gradišti i Kozarskoj Dubici. Kaznena djela koja se spominju u zamolnici su ratni zločin protiv civilnog stanovništva i kazneno djelo povrede zakona i običaja ratovanja. A bit i poveznica sa ratnim vojnim zapovjednicima je naravno formulacija o naredbi za takozvano neselektivno granatiranje. Vlada Republike Hrvatske će putem Ministarstva pravosuđa i uprave do u detalje proučiti opsežnu dokumentaciju koja je stigla. Ministarstvo pravosuđa će nas nakon što njene službe to prouče izvijestiti i nakon toga ćemo donositi odluke koje su na institucijama Republike Hrvatske. Moram reći da su svi generali manje više iznesli svoj stav i da nakon ovako detaljnog obrazloženja premijera došli smo do zaključka da je ova varijanta, znači da to preuzme ministarstvo pravosuđa i da nakon detaljne analize ponovo se nađemo i da vidimo što u stvari je biti vlada uopće na 300 strana. Mi ne znamo točno što i kako se tereti i da bi se ponovo našli i da bi tada odlučili što i kako dalje. Nama je prihvatljiva takva varijanta i praktički je gotovo jednoglasno, ne gotovo, nego jednoglasno su se svi složili, tako da smo u tom smjeru i krenuli. Postoji varijanta A, a to je da jednostavno odbijemo, a šta bi to značilo? Znači, Republika Hrvatska bi se na neki način riješila tog problema, a generali vjerojatno bi dignuli optužnice iz BiH, tjeralice i mi bi praktički bili blokirani za svoj život, da se ne mičemo iz Hrvatske. Znači, postoje varijanti da ministarstvo jednostavno odbije i da ne prihvati optužnicu i s time je stvar zatvorena. Jest kod nas, ali nije, znači, BiH. Nakon konzultacije, nakon rasprave, nakon analize i prijedloga i s druge strane i velikog povjerenja u vladu, jer smatramo da radi u interesu, nacionalnom interesu i interesu hrvatskih generala, smo ipak donesli zaključak da je možda ta B varijanta, da zovemo je tako, ipak prihvatljivija, znači da se sa ministarstvom pravosuđa vidi što to u stvari se tereti i da se onda sastanemo i da bude onda konačna odluka. Što se tiče legitimnosti Bljeska i Oluje, to ne može niko dovesti. To su oslobodilačke vojne redarstvene akcije Hrvatske vojske, sasvim legitimne, legalne, provedene u skladu sa pravilima i međunarodnim pravilima i našim zakonima, koje su u biti nevjerojatno učinkovit i kratak, naglašavam kratak način, vratile tada okupirana područja. Operacija Bljesak je trajala 2 dana, Oluja je trajala 4,5 dana. Prema tome, s te strane, legalnost, legitimnost, ispravnost, mudrost vodstva tada predsjednika Tuđmana i hrabrost hrvatskih vojnika
policajaca i branitelja nikakav proces bilo gdje, a ne samo ove zamolnice za odstupanje kaznenog progona, neću i ne mogu dovesti u pitanje. Pogledajte, mi nećemo spekulirati o tome zašto je moralo doći do ovog sastanka. Sastanak je posljedica činjenice da je diplomatskim putem uručena zamolnica, na nama je kao odgovorna vladi da ovako ozbiljne teme, ozbiljne stvari, stvari koje se tiču hrvatskih ratnih zapovjednika, na izravan, neposredan i cjelovit način sa prisutnošću svih ministara koji su involvirani, dakle tu je ministar hrvatskih branitelja, ministar pravosuđa, s nama je bio ministar obrane, ministar vanjskih i europskih poslova, dakle svi su uključeni, predstavimo i pojasnimo točno o čemu je riječ. Dakle, oni na koje se ta zamolnica odnosi, a ljudi koji su doprinijeli hrvatskoj slobodi i hrvatskoj državi, pobjedi u Domovinskom ratu, imaju svako pravo da o tome budu informirani i zaslužuju naš respekt. I to je razlog zašto je sastanak održan. S obzirom da niti ti događaj, niti dokumentacija o kojoj je riječ, pa ne datira ona iz 2021. Dakle, to je nešto na čemu se radilo, skupljalo informacije proteklih 25 godina. Zašto je to došlo u ovom trenutku, to ćemo kasnije i komentirati i ispitivati, ali ja tome danas ne želim spekulirati ni na koji način, niti nekoga posebno apostrofirati kao odgovornega. Hrvatska država je dobila zamolnicu i Hrvatska država će tu zamolnicu na adekvatan i zakonit način tretirati.